Pristupačna, brza, prefina studentska tjestenina u kojoj sve sastojke maksimalno iskoristite. Namjerno se krše 2 kuharska pravila, to jest postupka, a sve na uštrb boljeg i ukusnijeg jela. 1 litra vode, 5 grama mješavine začina, 500 grama špageta. Ova tjestenina se namjerno kuha u manje vode nego je pravilo, kako bi sav škrob i gustoća od tjestenine ostala u jelu. Tjesteninu prepolovite kako bi se odmah ravnomjerno kuhala ili koristite tavu ili lonac većeg promjera. Kuhajte na malo jačoj vatri sve dok se tekućina ne reducira gotovo u potpunosti. Standardni mliječni namaz 2 puta po 70 grama, znači 140 grama. Dobro promješajte. Svježe mljeveni šareni papar. 250 ml, to je 2,5 decilitra mlijeka, može hladno ili topla, preporučujem da bude prokuhano. 50 grama parmezana ili nekog drugog tvrdog sira. Rio Mare tunjevina u maslinovom ulju 160 grama, dodajte sav sadržaj. Dobro promješajte. Ugasite i držite poklopljeno 2 do 3 minute. Ispod videa niže u opisu je pisani recept.